Arduana Pribinja prati samit u Briselu. Arduana, koje su teme sastanka i kakva su konkretna očekivanja zemalja regije? Iako niti jedan od lidera koji se medijima obratio prije početka večerašnjeg sastanka nije propustio naglasiti kako je vrlo dobro da se ovakvi sastanci na najvišoj razini sada u kontinuitetu dešavaju, kako je dobro zadržati taj politički dijalog na najvišoj razini sa zemljama Zapadnog Balkana i za jedne i za druge, kako bi se razgovaralo o temama koje su važne i jednima i drugima. Ono što očekujemo je usvajanje jedne deklaracije, zajedničke izjave, kako je to bio slučaj i u Tirani iz decembra prošle godine. Pitanje je samo hoće li ona biti usvojena u formi koju je Brisel već predložio. Naime, praksa je dakle da se taj draft napravi ovdje u Briselu, da se on ponudi liderima sa Zapadnog Balkana i da oni to u konačnici prihvate. Međutim, Srbija ovdje zateže jer su nezadovoljni vrlo oštrim tonom u kontekstu vanjske politike, gdje Brisel zaista strogo insistira na tome da zemlje Zapadnog Balkana moraju dosljedno pratiti vanjsku politiku Brisela i to uključujući i restriktivne mjere. Ovdje se misli naravno na restriktivne mjere prema Rusiji i Bjelorusiji. Koliko je to važno Evropskoj uniji vidimo i iz izjave Josepa Borelja, koji je otkrio nešto što nema u draftu ovih zaključaka, odnosno zajedničke izjave u koji smo imali uvid. On otkriva da je Evropska unija spremna izdvojiti dodatnih milijardu eura za one zemlje koje su to napravile. Dakle, koje su se u potpunosti usaglasile sa vanjskom politikom Evropske unije i to s ciljem jačanja borbe protiv kibernetičkih izazova. Ali su ta sredstva, tih milijardu eura, namijenili samo za tri zemlje. To bi bile Sjeverna Makedonija, Albanija i Crna Gora. I to je direktan prst u oko kako Srbiji, tako dijelom i Bosni i Hercegovini, koja također prati nedosljedno ovu vanjsku politiku, nije baš poletna kada su u pitanju restriktivne mjere, odnosno sankcije Rusiji i Bjelorusiji. Kada je Brisel u pitanju, njima je očito jasno da kada govore o Zapadnom Balkanu, oni konstantno moraju primjenjivati tu metodu mrkve i štapa. Sad značajno je da se summit Evropska unija Zapadni Balkan održava uoči zasjedanja Evropskog vijeća, gdje je proširenje Unije jedna od glavnih tema. Kakva su očekivanja od tog sastanka? A tako je, Jakove, ovaj summit je praktično uvod u taj summit koji počinje sutra i proširenje je jedna od glavnih tema, kao što si rekao. I za zemlje Zapadnog Balkana večerašnji summit je izvrsna prilika da u najboljem svjetlu predstave svoje rezultate koje su postigli u prethodnom periodu, kako bi izborili najbolji mogući status za sebe u tim zaključcima o proširenju koji se sutra trebaju do kraja usaglasiti. Inače je praksa da se zaključci usvoje na ministarskom summitu, dakle na ministarskom sastanku ministara općih poslova koji se desio u utorak. Međutim, ovoga puta saglasnost o kompletnim zaključcima izostala, jer ponovno probleme pravi Viktor Orban. Deklarativno on smatra da Ukrajina nije zaslužila povlašteni status, da je to zemlja koja je još uvijek u ratu, koja ne kontrolira ni čitav svoj teritorij, a kamoli političke procese u kontekstu koji bi zadovoljio Brisel, i on traži da se zaključci u onom dijelu koji se odnosi na definiranje datuma za početak pregovora za Ukrajinu, odnosno na preporuku komisije u tom kontekstu, pa dijelom i za Bosnu i Hercegovinu, u potpunosti povuku, ili, kako je on rekao, u pitanju ćemo dovesti našu najveću vrijednost, a to je naše jedinstvo. On dakle bi stavio veto na takve zaključke prema prijetnjama koje je poslao uoči početka samita, a osim Orbana ovdje sada probleme pravi i Austrija, koja traži za Bosnu i Hercegovinu jednaka status, povlašten status kakav ima Ukrajina. I oko toga su se dana noćno vodili pregovori ovdje u Briselu uoči početka samita, održan je niz bilateralnih susreta, prije svega sa Viktorom Orbanom. Međutim, niti jedan od lidera koje smo imali priliku čuti prije početka večerašnjeg zasjedanja nije izrazio zabrinutost u tom kontekstu. Svi su oni kazali kako su apsolutno ubijeđeni da će se na kraju doći do dogovora, kako to oni uvijek i naprave. Da vidimo šta kažu u kontekstu važnosti sutrašnje rasprave o zaključcima o proširenju, a koji se tiču Zapadnog Balkana. Za Ukrajinu, Moldaviju, Gruziju i cijeli Zapadni Balkan sutrašnja rasprava biće ključna. Biće odlučujuća i za države članice, jer paralelno radimo na reformi Evropske unije.
je širitev za Ukrajino, Moldavijo. Složili smo se da je važno proširenje Europske unije na Ukrajinu, Moldaviju i Gruziju, ali ne smijemo zaboraviti ni Zapadni Balkan koji je dio europske budućnosti.